ovoj video lekciji pokazujem kako ugraditi padajući izbornik u ćeliju, pomoću kojega možemo ograničiti unos samo na one stavke koje sami odaberemo. Želimo li pojednostavniti unos podataka u Excel ili ograničiti unos u ćeliju na stavke koje sami definiramo, možemo stvoriti padajući popis. Taj se popis sastoji od valjanih unosa podataka koje ćemo navesti u ćelijama na nekom drugom mjestu u radnoj knjizi. Kada u nekoj ćeliji stvorimo padajući popis, u ćeliji se prikazuje strelica na koju kliknemo da bismo odabrali unos. Imamo ocjene od 1 do 5 i poruku, informaciju što nam valja napraviti, da ovo nužno ne mora biti klasičan unos podataka s tastature, nego možemo birati podatak s padajućega izbornika. Evo kako to napraviti, pokazujem na novom praznom radnom listu. U zadatku gdje imam u retku popis predmeta, u stupcu imam popis učenika i svakome valja unijeti odgovarajuću ocjenu i nakon toga napraviti izračun, analizu, statističku obradu podataka. Postavit ću se na neko drugo mjesto u radnoj knjizi, na list 2 i u ćelije unijeti ocjene od 1 do 5. Označit ću ovaj popis i imenovati ga na traci formula, u okviru naziva napisati ime popisa, ocjene. S enterom potvrditi. Zatim ću se postaviti na list 1 i u ćeliju ugraditi taj popis. To ću napraviti tako da kliknem na karticu podaci. U grupi alati podataka biram naredbu provjera valjanosti podataka. Otvara se dijaloški okvir s 3 kartice. U prvoj kartici postavke dopuštam ugradnju popisa. Izvor, odnosno mjesto gdje sam imenovala, valja uvijek započeti sa znakom jednakosti. Ime je ocjene. Zatim ugradit ću neku ulaznu poruku korisniku što valja napraviti. Na primjer, biraj ocjenu s padajućeg izbornika. Zatim mogu ugraditi neko upozorenje o pogrešci. Stil pogreške može biti najstroži stani, nešto blaži upozorenje, odnosno na razini informacije. Stavit ću stani, gdje će korisnik biti zaustavljen i mora ispraviti pogrešku. Naslov u dijaloškom okviru neka bude pogreška, a poruka biraj ocjenu s padajućeg izbornika. Potvrđujem su u redu i u radnom listu u prvoj ćeliji pojavila se poruka, informacija što treba napraviti. Kliknut ću na strelicu i ovdje se nalazi popis ocjena. Ne sviđa mi se ovakav raspored ocjena. Možda bi mi stimulativnije izgledao popis kad bi započinjao s ocjenom 5 pa išao prema 1. Kako ću to promijeniti? Postavit ću se na list 2 i jednostavno ovdje na kartici polazno naći naredbu sortiraj i filtriraj od najvećeg prema najmanjeg, pa neka taj popis ide od ocjene 5 prema 1. Na listu 1 provjerit ću da li je ova promjena primijenjena. Jeste. Unijet ću neku ocjenu i mogu nastaviti s unosom. No provjerit ću što će se dogoditi ako bih unijela neku ocjenu izvan ovog padajućeg popisa i želim nastaviti s unosom. Dobivam dijaloški okvir s nazivom pogreška i porukom biraj ocjenu s padajućeg izbornika. Pokušaj ponovno, izbrisat ću ocjenu 6 i biram neku s ovog izbornika. Dakle, čini se da je sve u redu. Što još valja napraviti? Kopirati padajući izbornik na sve ostale ćelije u tablici, pa ću to i napraviti. Uhvatit ću ćeliju za držač ispune, kopirati vodoravno
kopirat ću držačem ispune okomito i to isto ponoviti za predmete tablici. I sada mogu bilo gdje kliknuti u tablici i birati ocjenu, dakle započeti s unosom. Što ako želim izbrisati taj popis? To se radi tako da označimo ćeliju, odnosno više ćelija, kliknemo na karticu podaci, provjera valjanosti podataka i tamo imamo naredbu očisti sve. S ovog popisa, ove ocjene, očisti sve, ulazna poruka je izbrisana, upozorenje o pogrešci je izbrisano i potvrdit ću sad stani i na listu 2 ću izbrisati